teniski klub Đakovo je bio organizator prvenstva Hrvatske do 12 godina, od 8. svibnja do 13. svibnja. Od naših natjecitelja iz teniskog kluba nastupilo je 7 naših igrača. Najveći uspjeh u povijesti kluba ostvarila je Dora Belovanović osvajanjem drugog mjesta. Svi smo iznimno ponosni na taj uspjeh i velika čast. Kako ste vi kao trener vidjeli u biti finalni meč Dore Belovanović? Malo je ušla nervoznije u meč. Kasnije se nekako uspjela dići. Imala je prilike u drugom setu da to čak i bude u odlučujućem setu, u trećem. Ali na kraju ipak Mija Burić je zasluženo osvojila. Ovo je bilo preko 120 natjecatelja. Preko 120 natjecatelja iz cijele Hrvatske. Vrhunska bijela organizacija. Dva suraca vrhovni, dva pomoćna suca, suci u stolicama, pomoćno osoblje. Hrvatski teniski savez se isto tako ponudio sa svim mogućim sadržajima da pomogne grad Đakovo i mi im se zahvaljujemo na tome.